Herr Stier. Gospodine predsjedniče, i čestitke izvjestitelju uz napomenu da naravno s obzirom da je ovo izvješće pripremljeno prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju, u tekstu se Hrvatsku spominje tek kao buduću članicu, pa to sada moramo izmijeniti prije glasovanja. U izvješću se također točno konstatira kako i dalje postoje problemi u suradnji na Jadranu i također se spominje da još postoje značajni dijelovi Jadrana koji nisu obuhvaćeni ekološkim i ribolovnim zonama. U tom pogledu treba naglasiti kako se ekološka i ribolovna zona koju je Hrvatska proglasila primjenjuje samo prema trećim državama, ali ne i prema članicama Europske unije. Ali ono što je bitno i što je glavna poruka je ta da je upravo u duhu ovog izvješća da se ti standardi koji se propisuju u hrvatskom ekološkom i ribolovnom zonu na Jadranu moraju početi primjenjivati i prema članicama Europske unije, odnosno da se i one moraju na Jadranu pridržavati tih standarda. To će se pitanje naravno sada i postaviti kada se riješi i političko pitanje razgraničenja između Hrvatske i Slovenije i to je prilika upravo za takav održiv ribolov i zaštitu Jadrana. Hvala. Herr Kollege, danke vielmals. Frau Tomašik. Hvala lijepa. Kao zastupnica iz Hrvatske posebno sam zainteresirana za ovo pitanje. Određivanje stanja ribljeg jata i najvišeg održivog prinosa u Jadranskom i Jonskom moru prioritet je za sve obalne države tog područja. Podržavam svaku inicijativu